ulazimo u Schengenski prostor, pa ćemo eto, ja se nadam nakon što smo bili dugo vremena tampon zona, na koncu postati opet ono prestiđe zapadne civilizacije kao što smo bili i stoljećima prije. Međutim, ja se uvijek pitam je li naš predsjednik Vlade i jesu li mnogi moji kolege izabrani na listi za Europski parlament ili za Hrvatski sabor. Imam osjećaj da naš premijer, predsjednik Vlade Andrej Plenković se stalno ponaša kao da je, kao da Hrvatska više nema Hrvatskog sabora, kao da je jedino tijelo koje upravlja ovim prostorom Europski parlament. Pa evo čisto da vas malo podsjetim kad smo ulazili u EU što nam je bilo obećavano. Jedna od stvari koja nam je bila obećavana bilo je da ćemo imati bolji standard. Ja ga baš i ne vidim. Nitko nam nije govorio o stotinama tisuća Hrvatica i Hrvata koji će napustiti Hrvatsku državu. Nitko nam nije govorio niti o tome da ćemo uskoro se odreći svoje valute, a ušli smo u tečajni mehanizam ERM2, tako da eto Vlada nas protiv jasne volje naroda uvodi i u eurozonu. Onda se pitam zapravo što smo mi dobili od EU? Dobili smo samo jednu stvar koja nam nije bila obećana, a to je da možemo slobodno putovati. Kao da 2012. godine nismo mogli otići u Njemačku, nismo mogli otići u Austriju ili neku drugu europsku zemlju. Pa mogli su, naravno da su mogli. Međutim, kad govorimo o tom Schengenu, interesantna je jedna stvar, a to je da se ta granica između država ipak povremeno stvori, ponovno se aktivira. Ja ću vam reći jedan lijepi primjer koji se dogodio u svibnju mjesecu ove godine, kada su Hrvati tradicionalno hodočastili na Bleiburg, a na granici sa Austrijom odjednom su se dogodile kontrole kao da nema Schengena. Pa se pitam, znači, na koji su kriteriji? Kad će u jednom trenutku naši partneri iz EU odlučiti da nas kontroliraju, a kad neće? Da li je Schengen stvarno znači slobodno kretanje ljudi, znači između država članica? Ja sam na svojoj koži iskusio da ne znači. Međutim, ono što je ključno ovdje reći, osim toga da 200-300 tisuća Hrvata može putovati slobodno okolo, jer morate znati 3 milijuna i 700 tisuća Hrvata ne ide na zimovanje, ne ide na ljetovanje van Hrvatske, nego samo 300-tinjak tisuća. Što još imamo od EU? Kupujemo njihove proizvode, plaćamo članarine EU, jel' tako? I na koncu još dajemo i radnu snagu, školovanu radnu snagu, da bi onaj razvijeni dio EU mogao još bolje prosperirati. Dakle, ja nisam protiv EU, međutim, volio bi da svatko ko vodi ovu državu ipak ima na prvom mjestu i na umu da je izabran u Hrvatskoj i da predstavlja Hrvatsku državu i hrvatski narod. A očito je to Andreju Plenkoviću negdje palo u zaborav, te se ponaša, nažalost ne samo on, kao da je predstavnik Europe, a ne predstavnik hrvatskog naroda.